50 popo? Jedan. Odlično. Deco, kata epi i kata deco, promjena. Evo ti malo da zadnjem trojice, danas imam malo trebu, nisam malo pogrešio. A nema veze, dobro. Ništa bolje. Deco, znači kata epi i kata deci, deco, Lastović je let. Deco, zašto to? Zato što menjamo visinu da se stava. Spuštajmo se i dižemo se, jasno? Kao last. Kao last, jesno. Deco, da se odličavati ću kako lijepi koji ide na sljedeći naš. Ne trebamo da uzme. Epi! That's all.